kao što ste čuli, grad Varaždin osvojio je titulu UNESCO-ovog kreativnog grada, grada glazbe. Varaždin je 2014. godine već pokušavao osvojiti ovu titulu, nažalost tada nije bilo uspješno. Ovoga puta imali smo više uspjeha i na inicijativu turističke zajednice grada Varaždina uz potporu grada Varaždina i uz podršku Ministarstva kulture i medija. Uključili smo sve glazbene i kulturne institucije u pripremi kandidature koju smo pripremali 3 mjeseca. Krajem lipnja smo prijavili na natječaj Ministarstva kulture i medija i eto, upravo prekjučer na Svjetski dan gradova UNESCO je objavio službenu odluku na novi popis od 55 grada UNESCO-ve kreativne mreže gradova na kojima se, eto, s ponosom možemo reći od prekjučer nalazi i Varaždin. UNESCO je UN-ova specijalizirana organizacija za kulturu, obrazovanje i znanost. Ima vrlo visoke kriterije, što smo mi Varaždinci već osjetili, jer kandidirali smo i našu staru baroknu jezgru još 2005. godine, od onda smo na tentativnoj listi i nije se uspjelo. 2014. se probalo sa ovom kandidaturom da postanemo UN-ov kreativni grad iz područja glazbe. Isto se nije uspjelo, ali kad se oformila jedna odlična ekipa na čelu sa našom turističkom zajednicom, gdje se uz našu glazbenu školu koja ima fenomenalnu tradiciju iz koje su ponikli najznačajniji glazbenici Hrvatske i zadnjih stoljeća pa i danas, uz naše varaždinske barokne večeri, uz naše obrtnike koji izrađuju glazbala, uz sve to što grad Varaždin čini prepoznatljivim gradom glazbe, znali smo da ćemo uspjeti i ja čestitam svima i djelatnicima u kulturi i našem HNK koji se uključio u sve ovo, u cijelu ovu priču, što smo ovaj put uspjeli i postali smo prvi UNESCO-ov grad glazbe na području Hrvatske. U ime ministrice kulture i medija Nine Obuljen Koržinek, u ime Hrvatskog povjerenstva za UNESCO i u svoje osobno ime. Naime, evo, kao što ste čuli, ovaj proces dobivanja titule kreativnog grada za glazbu je trajao je duže vremena, ali to zapravo nije ništa neobično, zato što je zapravo i sa tom prvom nominacijom se skupilo nekako iskustvo i jedna ekipa koja je iskoristila i taj nekakav taj proces da bi, evo, ga osnažila ovu novu kandidaturu.